Cvijeće je jedna od prvih i omiljenih dekoracija koje unosimo u svoj dom, a vaza se nametnula kao posebna potreba, a zatim razvila kao umjetnost i svojevrsan detalj koji u našem prostoru ostavlja svoj trag. U vašem domu može vladati vječno proljeće. Nema razloga da čekate april da živne i vaš enterijer, jer cijeli utisak u kući ili stanu može promijeniti samo nekoliko vaza sa buketima cvijeća. Moderne vaze dolaze u svim veličinama, oblicima, materijalima i bojama, dajući dašak raskošnosti svakom domu, ali i poslovnom prostoru. I dok su ranije bile najpopularnije kristalne vaze među njihovim ljubiteljima i onima koji cijene vrhunski dizajn, danas posebno mjesto zauzimaju vaze neobičnih i nedefinisanih oblika napravljene od prirodnih materijala. Vaze nešto slobodnijih oblika pružit će vam priliku da i sami iskažete svoju kreativnost pri izradi aranžmana, a danas su vrlo tražene u modernim enterijerima. Ako ipak želite biti sigurni da nećete pogriješiti pri odabiru cvjetnog aranžmana, držite se simetrije i uspjeh neće izostati. Samo pravim izborom boje, stila i oblika postići ćemo to što želimo. Nasumični odabir dovešće nas do toga da narušimo koncepciju prostora i da vrlo brzo ta vaza završi u nekoj ostavi, iako možda prije ni svojom ljepotom, ali ipak nije bila za naš prostor. Vaze u enterijeru često izgledaju zanimljivo i kada su potpuno prazne. Fokus koji bi inače bio na cvijeću u slučaju prazne vaze je kompletno na njoj. Ipak, kako bi vaš dom izgledao propisno dekorisan, vaze grupišite sa predmetima različitih veličina ali tonova koji komplementiraju jedni drugima kako bi dobili neophodnu harmoniju. Ako su u nježnim pastelnim bojama, najljepše se slažu sa proljećnim cvijećem. Posebno efektno izgledaće ako se odlučite za manji broj cvjetova, možda čak samo za jednu grančicu, jer u minimalizmu uvijek vrijedi pravilo manje je više. Uvrstite vaze u svaki kutak svog doma. Bilo da u njih stavite svježe ili vještačko cvijeće, inspirisat ćete svakoga ko ih uoči, a prostor učiniti kreativnijim i ljepšim. Završno uređenje doma ne mora biti težak zadatak. Uz dobre ideje i malo vremena za obilazak Cerovo Home Decor salona u Baru, naći ćete originalne i zanimljive detalje kojima ćete vaš životni prostor učiniti posebnim i prepoznatljivim. Vaze sa cvijećem jedan su od ključnih motiva koji će uvijek ukrasiti enterijer. Bilo da se radi o noćnom stočiću, stolu u trpezari ili nekom drugom kutku u stanu, vaze dodatno mogu potpuniti atmosferu i učiniti je toplijom. Zato se biraju pomno poput većih komada namještaja da bi dizajn odgovarao ostatku uređenja, a cvijeće je samo tačka na i. Njih nikada ne možemo imati previše i potrebne su svakom enterijeru.